savjet, mudrost, dobrota, ljubav, rad, sreća. Riječ po riječ sa Hafizom Amarom Bašićem. Nekada čovjek u životu pretrpi neki gubitak koji mu nikako ne da mira u sadašnjosti. Odlika onih koji slijede uputu, koji slijede Kur'an i Kerim, jeste da ne osjećaju ni strah, ni tugu. Tuga se osjeća zbog nečeg što se desilo, a strah zbog nečeg što treba da se desi. Vjernik zna da sve što se desilo moralo je da se desi, jer Allah čovjeku oduzme nešto na dunjaluku, kako mu ne bi uskratio na ahiretu. I zato se vjernik smiri i ne tuguje njegovo srce kada se sjeti toga. A isto tako, vjernik ne strahuje jer zna da koliko god on planirao budućnost, Allahov plan za njega je neuporedivo bolji. Zamisli da živi život bez straha i zamisli da živi život bez tuge. To može onaj koji Kur'an kao uputu slijedi. Savjet, mudrost, dobrota, ljubav, rad, sreća. Riječ po riječ sa Hafizom Amarom Bašićem.